Dobrodošli u novi video, vodim vas s nama, gdje drugo nego u naš voljeni Amsterdam. Slobodno se pretplatite, lajkajte, dijelite video s drugima i gledamo se u nastavku. Pa ajde više, 100 godina je trebalo da vidimo ovaj natpis, brate. A zašto 100 godina? Zato što nas se ljudi dogodilo, prvi put vozimo, koliko dugo? Preko 3,5 sata, inače nam treba 2 sata do 20 minuta, neki zastoj, sudar i tako dalje. Idemo u ovu akciju. Ajme, kite. Merry, Merry Christmas. Ajme već, kite, kako je lijepo, ljudi. I evo nas, stigli smo nakon 168 godina. Ovo je ovdje hotel. Pokazat ću vam, naravno. Jer svaki put volimo poći u neki drugi jeli, hotel. Čisto istraživanje. Iako vam svaka ulica i kanal izgleda isti, nije. Iako sam sretna i jako volimo biti ovdje. Oto, snimit ću vam hotel. Rekao sam. Za početak izgleda ovako kad uđete. Cute. I onda imate ovdje ovo za sjedat. Pa ćemo vidjeti što nas čeka što se tiče soba. Evo viš ovako izgleda prvi kat. Bumo vidjeli. Evo odmah ću vam pokazati s vrata kad se uđe. Ovdje imate malu kuhinicu. Vaše fulje slatko. Znači, mala slatka sobica, onda ulazimo ovamo i ništa, evo zakačili mi se jakne, ništa sa ogromno. Ovako vam izgleda naprijed kad gledate, ovo je dvojna soba ako ste jeli s djecom i tako dalje. Lijepi mali prozorčić, mali rusterić, vidiš krevet kako je sladak, full. Ovdje ovaj ormari, nisam vam dočarala kaučić, baš sladak, e? I još jednom iz ove perspektive ormarić, evo ti, vjerujte mi da ovo je prostrano, svaki put kad smo master da mu to vam govorim, i ovdje prozorić, ja još nisam vidjela pogled, ima li kakav pogled, pa dobro šta, nemam pojma, svakako nisam došla gleda s prozora, ali je full, full cozy i slatko. Evo Toni, ja Toni se sakrime za mene, ali evo da vidite iz ove perspektive, kuhinicu naravno, nisi došao ni da kuhaš u Amsterdam. I sad da vam pokažem, čekaj, WC, evo viš, ja ulazim, znači ovdje u sobu s vama i baš su lijepe boje, ful. I ovo je banja, ću odmah vas dočekao ovdje, školjka. Hi, how are you? Ja u zlatnim gaćama, it's me, ono gledalo je fantasy. Ogledalo je savršeno. Evo viš lijepo tu, šudamani, čisto. Ono prvo što sam vidjela da miriše, meni je jako životno bitno da miriše. Čekaj, što je ovo za tuširanje? Nije do vrha puno, ali mi je nebitno, ja vječito nosim svoje kupke. Tako da da, to je to što se tiče sobe. A mi sad idemo, ja se odmah ovako obučam. Ne mogu se ni vidjeti, dole su mi ove aksice, fenomenalno udobne. Za grad, tako da, da, dugo nam je jedino trebalo vožnje ovaj put, ali who cares. I sad idemo malo šetiti po gradu. Ja i moja prirodna kosa. Vidite, lijepo je biti tu. Znači, poludim u Dubrovniku i Amsterdamu. Evo me. Hello people, evo me. Hello everybody. Hello everybody. Evo nas, idemo u grad. Ajme ljudi, mi se šetamo, ja govorim Toniju, kako je lijepo vidio okićan, ali ne vidim ti ja da ti je ovdje ulica šopinga. Kaže meni Toni, ljubav, pa tu ti je ulica šopinga. Kako on mene voli, želi da šopingiram, divanje, je, želim vas imati takvog muža. Vidite kako je lijepo. Ful, pogledajte, gori, gori sve. Prelijepo, prelijepo. Ljudi, vidite ovu ljepotu. Onaj ko nikad nije bio u Amsterdamu, morate, to je jedino što morate doći barem jednom u životu. A Toni, što kažeš? Da, ja mislim da sam na 10. put. Da. I pozdrav Josipu u Splišu. Znači on koga mi pozdravljamo. E, pozdrav veliki Josipe, hvala ti što gledaš. Pogledajte kako je lijepo. Ja mislim da se jedno 168 puta sad Toni rekla, vidi ljubavi kako je lijepo. Prelijepo, ljudi moji. Prelijepo. Šta možeš sad, ljubavi? Šta možeš sad? Kažem ja Toniju, evo, našla sam ovdje, pokažem, molim te. Vidite kako se puni voda. I kažem ja njemu 2,5 eura manje, što znači sad, ako odem u Zare, mogu potrošiti duplo više. Rekao sam.
Ja sam rekao, ajme, hvala što me snimaš. Halo. Halo, reko, šta je? Let's get lost. Lost in Amsterdam. Ajme, vidite. Ovdje je sokit ili bor. A ful je slatko. Evo, tamo imate Primark, TJ Maxx. Evo vidite kako je lijepo, skoro su se okitili. I ovo vam je ogromni ovdje centar, oni nemaju Sephoru, ali sad sam vidjela izvanka. Što nisam vidjela zadnji put, ogromnu, ogromnu Charlotte Tilbury, ali toliko nisam vidjela ni u Dusseldorfu, dvije Sephore. Bomba. Evo, puno je čovječe. Ali sad neću ovdje ulaziti, jer je već kasno. Ali puno je. I evo nas ovdje, evo vam je glavni trg Amsterdama i tu vam je onaj veliki poznati muzej. Ljudi, ja sam se više preznojila, napravila sam trošak, ali Toni ovdje stoji kraj mene. Toni je bio taj, kaže, Ljubav, idem u shopping. Kaže mi, ali ja sam rekla da neću, stvarno sam rekla da neću, što ne znači da ne bi sutra. Kaže o meni, evo ga tipka na mobitel, evo, smije se, kaže o meni, ne, raspoložen sam, idem u shopping. Toni, šta sam napravila? Ništa, bilo li shopping? Malo se shoppingirao. Napravila sam show. Vidiš, o meni govori sve u redu. Žene, recite ste i tako, ja kad sam sama lakše, ti ja kad s mužem, znaš, meni ono nekako ste, ja znam, znaš. Ne znam. A lijepo nam je. Znači, lijepo mi stojimo ovdje ispred i pričamo, aj, Toni. I tek 10 minuta kasnije kažem, vidi preko puta nos stoji laž noći. A sad sam prošla i The Body Shop, pa kad me ljudi pita ima li, naravno da ima. Grot, mene ako pita, to vam je najveći med isto. Ovdje su vam one poznate vafle koje jedete, zadnji put sam to jela sa sinom. I moram vam priznat da su im vafle baš loše, ali je cute ova butiga jer je slatka i onda tu svi dolaze i kupuju, znaš. Pulje slatka. Ljudi, kažem ja Toniju, pa vidi Ljubav je otvoren HM, ono skoro 9 sati, kaže on. Strašno, Tanja, ja ne znam stvarno, oni moraju ostavljati butige otvorene da vi ne budete pod pressingom, ja, ljudi, ja sam plakala, zgažit će me još ovaj uđe. Ja njemu plaćam osmiha, da bar vi možete to čuti kao on izjavlji, ja. Evo, stopira ga ovaj za mene. Ne, ovo je pobjeda, ali kaže, došli mi u shopping, kaže, ti si stajmirala sve što ti treba u sat vremena 45 minuta, ljudi, jesam. Završila sve. Završila sve, jedan sat 45 minuta. Ja samo cak, tra, cak, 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 nisam ti ja ona usporena, znam, trč, trč, aj. A neće sutra da šoping? Ništa, to nije rekao da sutra idemo u park. Idemo iznajmi bicikle. Da idemo iznajmiti bicikle, da sutra lijepo idemo u park voziti bicikle. Ja sam rekao, joj ljudi, kako je lijepo. I samo ovdje gledaju neke cure sa strane, ništa im je jasno što se osnimam. Vidi, Toni, srce ljubavi, srce ljubavi, da te vidim. A kako si lijep, ajme. Evo ga, sjeli smo u restoran koji se zove Downtown, tako da idemo nešto pojesti. Ovdje nikad nismo bili, ali ću vam javiti utisak kakva je jeli bila hrana. Ali jako, jako lijepo, prelijepo je. I ful je ljudi van. Kako... Evo, ja sam naručila ovaj neki roasted chicken sa medom. Ova velika patata. I to nije, joj, šta je to ono? Nemam pojma. Ja, American beef. Sa mozzarellom, prepečenom. Da, American beef sa prepečenom. Ja, ali mislim da dobro. Joj, ljudi, ja vama nisam ni snimila kakva je bila večera, ja sam prejaka. Toni mi plače od smijeka. Ali evo, Toni je uzao cheesecake i ovo i samo meni ovo prislanja. Ja ne želim jesti. Jer sam ja uzela, uzela sam čašcu vina nakon 156 godina, nek se zabilježi. Večera je bila fenomenalna. Evo, stvarno, same preporuke čeka još jednom. Downtown se zove restoran, evo ga. Odlična, odlična hrana. Eto, i Toni je dao ogromni improv. Evo sad će nam dati improv za cheesecake. Kakav je? Dobar, doli mi ovaj pot mi je strava. Evo, kako kaže, se reče ovo doli? Kaže, dobar je da mu ovo dole strava. A taj pot keks taj... Ej, ali kako se zove ovo? No. Biskvit, biskvit, jeli, što god, to je tvrdo, top, jel? Evo, sad ću ja to moram probati. Evo, sad idem ja probati, ali ne, on jede. Evo, da, evo to oni moli, ne, on opet jede, evo, slado, ne bi slado ljudi šla. Viš, on jede. Aj, reko, šta je, daj mi malo sira da probam.
Gledaj po malo. Dobro je Toni rekao, biskvit je fenomenalan, život nam je muka radi ove čaše vina. I onda ovaj sir. Ovo je preslatko. Ali ne sviđa mi se gore ovaj preljev crveni, a Toni full voli inače cheesecake. Dobro, ja nisam veliki ljubitelj cheesecake-a, bila sam i slastičar. Više volim one kupovne čokolade, kemikalije. Eto. Ali restoran je to. Evo da vam pokažem to. Kako izgleda na večer, mirno. Roska kiša, mogu reći hladno je, ali koliko je to sve slatko, kao u fantasy movie-u. Upravo idemo prema hotelu. Vidite njega, evo izašli smo s hotela još prošetati, kako je cool. Vidi ovo. Dobro jutro, novi dan. Nove pobjede. Kažem ja Toniju sad u liftu, mene će ova Rihanna i J-Lo koštat života. Ajde, reko šta je. Kupujem coach torbe zato što je J-Lo glavna za reklamu, a kupila ove čale zato što ih nosi Rihanna. Ne razumijete, Toni se meni smije. I kažem ja Toniju, one leže na milionima. Leži mi ja. Ma vidi me, sva sam ti Detroit, sva sam ti... Pogledaj me. I'm living my life. You, what's up? Vidite kako je lijep dan, pazite zgradu. Danas je sunce. Znači, kad je sunce, odmah je druga čarolija. I mi sad idemo lijepo doručkovat. Mi smo u hotelu, ali smo odlučili da ćemo vanka. Vidiš kako je lijepo. Magic, magic. Ljudi, sjeli smo ovdje bagels, jer nas je miris strašno, strašno privukao. Pa ću vam javiti naravno kako je po ukusu i svemu preslat. Ule kjuti, ovdje sjedate, ovdje je leptir do mene. Vidi ga. Znaš ako miriše? Toni, ćemo sve pojesti. Sve i još više od toga. Jeste ga čuli? Sve i još više od toga. Znači, kako gorim. Ja gorim, Toni. Ovo ti je karamel sos. Vidite, ne šlivi me. Ja mu govorim da, gorim, on govori. Vidiš, ovo ti je karamel sos. Ja ću gasiti. I evo ga ekipa, ovako izgleda doručak. Što je moje, što je tvoje, Toni? Ovo je Toni, ovo ja mislim. A ovo je moje. Kavice, džus i miriš. Evo ga, pojeli smo doručak. Pogledajte kako je lijepo ova drvena bicikla. Mene ovakve stvari fasciniraju, jeli? Ovo je hotel. Ajme, prekrasno. Idemo nać, evo ovdje nešto rade. Idemo nać brodić. Da se prođiramo lijepo s brodićem oko Amsterdama. Sunce, ljepota. I s tim brodićem traje vožnja sat i po vremena. Idemo, sad ćemo snimati. Evo vidite kako ovo lijepo. Kad idete preko ovog mosta, idemo prema brodu. Full. Ma prelijepo. Evo da vam pokažem za oni koji ne znaju. Znači oni vam ovako žive na ovim malim kućicama, jeli, na rijeci. I evo ovoj teti, upravo tu dnevni boravak i lijepo je sjela. Bili vi tako živjeli? Meni je ovo prezanimljivo i pre-cute. Znači ovo vam je zgrada iz 1733. Pazi ovo. Skoro 300 godina, čovječ. Bukirali smo brod. Baš se radujem da vam snimam. I da uživamo i mi i da gledamo. Evo je ono što sam vas snimala gdje smo prelazili, evo sad ga spuštaju. Dižu kad prođe, jeli, brod. A vrh? A mi idemo, ovdje smo bukirali. Wow. Amsterdam je za sve vas koji niste znali star 750 godina. Uglavnom mladić vam sve govori, predivno, predivno za čut. I vožnja vam je duga 1 sat. Ovo je sukosa. Kaže li kako hodaš, ideš nadesno, slomit ćeš se, znači ko panta pita, viš da ovo ide u krivo.
during the game. Wow. Koja priča, ljudi. Znači, ovdje se zapravila kovanica. Vrh. Ovo je najmanja taraca u Amsterdamu koju možete vidjeti. Znači najmanja koju možete vidjeti. Prekurno. Vidite kako su zgrade krive. Ovo je vrh. Baš puno možete naučiti na ovoj vožnji. Sama preporuka. I puno je lijepo vidjeti ovo sa druge strane, a ne samo kad hodate. Jer u Brugge smo išli sa brodom, ali u Amsterdamu nikako nismo uhvatili. Ali ovaj put jesmo. Znači, ovo je najstarija zgrada u cijelom Amsterdamu. Ovo vam je dio red lighta. Evo vidite tu shopovi, ovo ono show. Ali je pre zanimljivo, stvarno po milijon puta gleda s ove strane, znači kako mladić fenomenalno objašnjava, čudo. I earlier told you about the city name, right? This is very creative. So you can probably guess the name of this building right here. So it's really old and it's a church. So we call it Old Church. So this is the oldest building still standing in Amsterdam. They started construction in 1240 and it took around 300 years to construct it because it started small and expanded as the city grew. But it took so incredibly long that they used three different kinds of rocks. The people from Venice call Amsterdam the Venice of the North because this is where they like each other. Ovo vam zovu mala Venecija jer ne mogu hodati. Znači ovo nazivaju mala Venecija zato što tu nigdje nema ulice da se može hodati u ovim kanalima. Ljudi, prelijepo je. Trebate napraviti džir s brodom. Ajme vidi ovu ljepotu. Jel da, Toni, a? Toni baš uživa. Ulje lijepo. Hvatam po neke kadrove jer se slušamo, toliko je lijepo. Vidite biblioteku kolika je. Jako, mladić jako lijepo objašnjava, ima 21 godina. A ovo je najnovija zgrada, booking.com. Pogledajte zgrade. Boat you pay a million minimum, but that's only for your boat. You also need to pay a lease for your spot. And it depends a lot on the spot, but it varies between 300,000 until 800,000. Znači, ovi ljudi gdje žive na ovim brodovima, na brodovima što sam pokazivala, vez mjesečno samo plaćaju 3,500 eura. Dobro ste čuli. 3,500 eura samo vez, stari moj. Kaže, mali, ako ste dovoljno bogati, možete živjeti ovdje. Pa je rekao, što da ne? Lagano. Zanimljivo. A vidi ovo, to pogledaj, to izgleda ako brod, čovječ. Ovo je zgrada. Pa vrh. Evo je muzej. Vidite nju kako uska. Ova ovdje. Pogledajte, molim vas. Ful mala, vidi, vidi. Wow. Znači, od srca vam preporučujem vožnju s brodom. Ja i to, ni baš sad pričam utiske. Toliko tog možete naučiti, toliko tog. Je mladić lijepo rekao, mada si jednu godinu diva, ništa je s kamerom, boli me patka. I onda su bile neke nekrivljene zgrade stare i kaže, mi ove zgrade zovemo geji zato što nisu straight. Znači, bio je prejak.
zato što nisu jeli pravo, nego su nagnute pa ih zovu kao geji, jer su posvađale same sa sobom. Iako je sunce, hladno je, ali je prelijepo. Ovo vožnja s brodom je bilo top, tako smo se vozili u Bruge. A sad smo krenuli prema crkvi Svetog Nikole i naletili smo na ove štandove starih, vintage stvari i svega. Pa ćemo malo pogledati kako su cool slike. Art print. Ovo su pre cool stvari, znači rađene su handmade. Baš su cool. Ali baš. Vidite, mi smo naletili usput kako idemo prema crkvi na neki market tu, ono. Aj to ni malo ih ti zvocnih ljubavi, bravo. Evo, ja ovo hoću da mi visi na balkonu. Tako ljubavi, da mi se odazove koja koza i krava. Ovaj. 20 eura. O, muto. 65 eura. Dobar. Odličan. Ovo vam je ovdje samo da znate, jedan od ovi ovdje sastali, pa realno. Poznatiji hot spotova lagom, znači za doručak. Da znate, sljedeći put brutalan je doručak, vidite ljudi čak čekaju u redu. Mi idemo prema crkvi Svetoga Nikole. Prelijepo. Sad smo prošli nekih više od 10 minuta i sad ovdje imate njihove domaće medove, sireve, domaće meso. Ajme, ovo je meni prešpica. Pa nešto ovdje kuha. Što je ovo, indijska hrana? Pa ovo ovdje prekrasna ljepotica. Evo, ja i Toni smo uzeli ovo pojesti, znači ovo jako volimo, nije bilo s nutelom, ali je bilo sa šećerom u prahu. I se i hodamo lijepo prema crkvi i jedemo ovo. I ljudi, kako je lijepo, vidi. Prelijepo. Prelijepo. Ljudi, ja sam prvi pušao japansku radnju. Vidite koliko ovo slatko. Me neko zavrkava. Vidi japanke. Viš tu lijepa japanke. Ma lijepe japanke, sestro. A ništa, sad ću maškara da budem. Evo stvarno ovih šlapa, ljudi. Ova mi ultra poznata. 60 eura. Pogledaj kako oni hodaju, čekaj. Ovo sam videla neki dan na TikToku. Svašta. Evo svašta. 60 eura. Dobro, fino, fino, lijepo vidjeti odača. Znači ova ulica isto cool. Sve su kao nasličan kalup, ali nisu iste ulice. Malih milijon ljudi. Ovo je nešto, ovdje baš u ovom dijelu ima dosta ovih Kineza, Japanaca. Pre cool, evo turisti. Vidite, molim vas, kako je kriva. Vidi. Možda ne može se to dočara preko kamere, ali je kriva. Može se dočara. Ful je kriva. A unutra butiga. Znači ovo je ono što smo išli sa brodom, što je rekao da je mala Venecija. Jer, na primjer, s druge strane imaju rata i sve, ne mogu izaći, jel, Bože moj, upašću u rijeku. I tu je onaj mali balkon, a tu je nama blizu sad crkva Svetog Nikole. I evo nas, stigli smo ispred bazilike Svetoga Nikole. Tako da se baš radujem sada uđemo. In the week. Ok, gledamo koliko sati. Ajmo. Bilo je prelijepo u crkvi, a sami recite gdje svi ovi ljudi idu? Naravno da sva zafrkavam, idu gdje i mi idemo, to mi je najjače. Gdje će svi ovi? Pa isto tamo gdje ti ideš, jadna nebila. A znači, gori. Ma gori grad, evo samo da vam pokažem. Na show, vidite li vi ovo? Kaže, ima li ljudi? Mene ka pitaj to, ima li ljudi? Gori. Znači gori, evo. Ne možeš se ni dogovoriti gdje će, ko? Samo goniš, a vidi ove zgrade, Victoria Hotel, koliko je lijepo, koliko je lijepo.
Evo, gori, gori čovječ. Ovo je sad, imam osjećaj kao da sam u Istanbulu nešto. Evo, on mene snima. On mene snima. Kako je lijepo. Znači, ova mala kućica iz 1627. Koja ljepota. I ovakvih je malih milion spotova. I je morao pokazati ovu zgradicu. Preslatka, ja mislim, meni su ovi prozori slatki. I ništa, upravo idemo na večeru. Vi što je lijepo. Idemo u nama najdražu Steakhouse Leeds. Jedno sam vam je snimala, možda ću vam isto samo snimiti i to je to. Jer idemo uživati, iskreno da budem, evo. Pa ću vam sutra nastaviti snimat, ali mislim samo da ću vam pokazati još jednom Leeds za sve one koji su ovdje novi, od srca preporuke u Amsterdamu, gdje da jedete. Jer je fenomenalno, fenomenalna hrana. Ali evo kako su se otkitili, mi je nešto predivno. Cafe Hans. Top. Pogledajte ovu ljepotu, molim vas. Savršenstvo. Savršenstvo. E, evo ga ljudi, to vam je to. Ovako vam se zove. Steak Club Leeds. Evo ga. Srca preporuka. Znači, mačka. Mi smo gotovi s večerom. Vidite kraljice. Vidite da je živa. Mico, okreni glavu. Tako, cicko. Cicko, okreni glavu ođe. Vidi je kako je lijepa. Amsterdamska mačka. Rasulitku. Ćao, maci. Ova jaknica mi je spas, vjerujte. Top mi je došla. I trebam vam pokazati. Vidi kako je lijepa. Ova, mislim, sad su zgradice lijepa, ali vidiš ovaj toren gore. Pogledaj. I sad zamisli u njemu čitaš knjigu, ono, grije vatrice, sve ti gledaš okolo. Ma ljepota. Sad ljepo. Mi nije baš napet kupovat svijeće, ali evo Blumenmarkt. Sve možete kupiti. No, znaš što mi sad nije baš u džiru kupovati ovo sve za sadnju? Iako aj to ni tu često kupujemo i onda sadimo kad odemo u našu lijepu Hrvatsku. Zato što ovi korijeni, oni već izrastu u ovim vrećicama. Onda vam propadne to što kupite. Najbolje vrijeme za kupovati je tamo proljeće. Ajme, kako su lijepi ljudi. Šta? E, za vrijeme sadnje. Ajme, ovo cvijeće. Da, ovo cvijeće je volila moja pokojna mama. I ja sam ga karanfilija, mislim, jer tako su mi baš zamirisali. Prelijepo i ljudi ali vidi. Ali sve što vam srce poželi, evo jedna vrećica, 10 eura. Ali sve što vam srce poželi. Ovdje se tako isplati kupiti sve. Zasaditi cvijeće. Ma nema što nema. Ogromno je, imate čitav ulica ovoga. Evo je crkva je nazvana. Kako je lijepo. Amsterdam. Kako te ovdje pozdrav jednoj prekrasnoj duši što je rekla kako ne bi voljela Tanja Amsterdam kad je on energično identičan kao ti. To je istina ljudi. Od prvog dana kad sam došla ovdje totalno sam se zaljubila u ovaj grad. Vidio ovo cvijeć. Energija, ludilo. Top. Ono, ljudi otkačeni. Sako su u ovom filmu svi do jednog pričaju perfektan engleski jezik. Savršenstvo. I da, baš volim. I sad izađeš. Planka, vidiš. Oni su na rječici. I ovdje, ajme. I ovdje su se pravili novčići i sve. Uvijek mi je lijep. E, kovanica, da. Uvijek je lijep. Fascinantno. Kakva zgrada, a? Kakva zgrada. Tražim nešto jesti i moj outfit of the day. Vidiš, rekao sam, casual. E, da, da vam rečem, ove aksice, ovo su stvarno jedne od najudobnijih kena koje sam kupila. Same preporuke, ozbiljno govorim, toplo, udobne. Hodam, evo, danas treći dan, po skoro 20.000 koraka. Jel to ne? Ajde, hodaj. To ne bi se svi. Vidite kako je lijep Amsterdam. Ja sam vaš turistički vodič. Ono što je jako bitno kao jednom vodiču, živite život. Stare su zgrade, jako su stare, ali trebate živjeti život. Trebate svijetliti. Ne smijete sebe podcjenjivati. Trebate vjerovati u sebe, vrijednovati sebe. Ja sam rekao, ova jakna, koliko ću puta reći, vi me žele razumijete, ovo je nešto najbolje što sam ulovila.
Meni sve u životu što ne treba, a meni životno treba. Jesmo se razumijele? Meni sve životno treba. Lost in Amsterdam. Vidite što piše na kanti od smeća. Nemojte da strah donosi odluke za vas. Wow. Ja sam jednom Toniju rekla, ja mislim dođe da živim, da ne bi išla na teretanu, samo bih hodala okolo po ovim ulicama, gledala se, divila iznova i iznova koliko se prelijep. Eto ti treninga. Merry, Merry Christmas. Evo, samo da vam pokažem, ovdje ljudi čekaju u redu, kao što možete vidjeti. Tu ih čeka par, jeli? I to je jedan poznati kafić Chan. I naravno, jel, ja sam kucala da vidim, i oni stoje u redu, oni čekaju po sat vremena, a ja sam s Tonijem ovdje u Cafe de Barones. Tu par ljudi, znaš ako miriše unutra, došli smo na doručak, da Mikice, da ja stojim u redu i da čekam gladna, pa to bi bilo strašno, to bi bio, raspašoj bi bio, evo curedan, raspašoj bi, evo da vidim ja kakav je Daniela i džusa, gladna. Pa okej, okay, nije ono što džus, moram vam priznat. Nema šanse da bi ja čekala u redu, bili vi ovako čekali u redu za tostirano jaje i kavicu u Chana? Onda ste hip. E, kud jedna ovca, tu sve ovce, ja sam uvijek govorila, uvijek ću govorit za sebe. Ako svi idu na desnu stranu, ja, sestro i brat, idem na lijevu stranu. Hype neki za hype, da sad tresem od gladi, nema sile, ja nisam taj tip. Evo što oni, ovo se skupilo još. Evo, pojeli smo, ovako vam se zove, de Barones. Full simpa, ženskica i sve, ali evo, ako će ko bit, nije baš da preporučujem. Hrana je bila okej. Okay. Evo, okej, okay. Ovo je jedan od prvih gdje je bilo okej. Okay. Tako. Ja bi trebala samo snimat preporuke, ne preporuke, rekao sam. Vidi krivi zgrada. Pogledaj šta su krive. Ja sam stala samo da vam snimimo u biciklu s leptirima. Vidi kako je lijepo. Vidi macije. Mjau, mjau. To su neke cvike. Ovo su neke special cvike. Ljudi, ja sam samo letila da vam snimim. Otvorio se Primark u Amsterdamu. Znači, ovo je puno veće nego u Dusseldorfu. Pogledajte samo za kozmetiku koliko ja. U Dusseldorfu doslovno 4 štanda. Šta je ovo? Idem samo na odjel za kućne stvari da vidim gore imaju li božični kušin. Premeka pidžama i želim uzeti sinu, nema broj za njega. Ljudi, niste svjesni koliko ovo... I ovdje je home, dosta veći nego u Dusseldorfu. Ma vidite vi ovo, ho ho ho, Merry Christmas, vidi za sapune. Ovo ti ja u Dusseldorfu nisam vidjela. Vidi kušina. Ja ne mogu. Ljudi, oduševili su me ovi kušini. Koliko košta? 1,14 eura, ali kako ovo meko i lijepo. Pa gdje je da ovo vučem, to ni mi je rekao, neke pidžame, sviđaju mi se dvije, kaže uzmi oba dvije. Ja ne znam, ja pidžama. Trošak je napravljen, ali da se zna ovdje ispred mog Tonija, on je napravio duplo veći trošak nego, a to je za mene, od njega ovaj put za mene. rekao je da mu se sviđa jedna haljinica, ovako sam rekao, kupi je. Kaže mi, a koji ću pidžamu između ove dvije, pa kupi oba dvije. Ne znam, da, pidžama freak. Skupljam full pidžame i full nosim pidžame. To ništa kažeš. Svaka mu čas, izdržava sam. A sad nakon Primarka, Beriška. Zaljubila sam se jedan kapić mačku. Zaljubila sam se ima dva dana od kad sam došla ovaj kapić. Evo nas, nisam vam htjela sad baš snimati jer je izletila cura, ali na primjer kraj ove crkice ovdje što vidite, znači ovo ovdje, e to nam je jučer objasnio vodič s ovim brodicom. Znači tu je birtija, vrtić, i oni prozori, znamo koji prozori. Znači sve, djeca tu idu u vrtić, uredno, sve to ono naš. Ali, ja moram priznati da mi se sviđa ta otvorenost, jeli? Sad, ne znam, evo. Ali bilo je to jako zanimljivo čuti. Znači, kaže, tu je vrtić, tu su nam prozori, a tu nam je birtija. I evo njih lijepo živaju na turi, što smo mi jučer, ovo stvarno nemojte propuštati. Puno se može... Izborili smo se sad za mjesto ovdje u kafiću, lijepo. Ovo je bila trčim borba ja, za život. Znači, trčim ja, trči Francuz. I sjeli za stol.
I sjeo Francuz ođeđe, sjedim ja, a ja sjela ovdje gdje sjedi Toni. I šta ćemo sad? I kaže on, pa možemo dijeliti. Pa možemo. I lijepo se počeli smijati. I Toni sjeo preko puta. I onda se oslobodila, oslobodio je stol. Do. Ali to je taj Amsterdam, jeli? Nema ljutnje, nema nervoze, nema stresa. Sve je super, sve je haj. Idemo lijepo baš uživati, evo, prekrasno sunce i pit kavu. Evo ti moga Tonija. If you believe, ako vjeruješ, možeš pomicati planine. Pogledaj ga, brate, svi smo za te. To je taj rad. Tanja, believe, vjeruj mi. Kako ide na krivo? Ja, ljudi, vidite ovu ljepoticu. Vidite ovu ljepoticu. Prelijepa. Prelijepa. Pa ne zovu ga bez veze, ljudi moji. Grad kotača. Pogledajte ovo. Vrh. Ljudi, vidite koliko je ovo lijepo. Tu je Rituals, ono, kao shopping centar, jeli? Ovo je savršeno. Tako su lijepo uredili. Znači, ovi marketi punih, ja nisam vam snimila, totalno zaboravila gdje su narukvice sve, ali ovo je toliko ljudi unikatno. Znači, svako malo su ovi marketi, ono, postavljeni za kupat. Evo, ova slika vam je, na primjer, 395 eura, rekao sam. Ali cool za vidjeti. I sad smo došli na ručak, život mi je ogladnio, Toni je rekao da je poprilično gladan, a ovo vam je restoran Luksemburg, poprobat ćemo pa ću ne ručak je bio fenomenalan i sad idemo lijepo u crkvu. Evo nas ljudi, joj kako je lijepa, i ovako kad dođem odmah osjećam tu plinu, ajme meni ljudi, prelijepo.